Većina školskih ustanova u Ukrajini je srušena ili spaljena. Ipak djeca i učitelji ne žele gubiti vrijeme. U nastavku dnevnika zavirit ćemo i u jednu dnevnu sobu u Ukrajini koja je pretvorena u školsku učionicu. Izvolite, dobrodošli u moju školu. U uništenom ukrajinskom gradu Šadriholove školska zgrada granatirana je i uništena u aprilu prošle godine kada je zaseok i okolna industrijska regija postala linija bojišnice između ruskih i ukrajinskih snaga. Sada je 45-godišnji učitelj svoju dnevnu sobu pretvorio u učionicu za malobrojnu djecu koja su tu ostala. Živim daleko odavde. Živim 3 kilometra odavde. Uglavnom hodam. Danas sam došao pješice, ali obično dolazim biciklom. Liječnik mora liječiti ljude, a učitelj mora poučavati djecu. A kada je škola uništena, odlučio sam učenicima održavati nastavu kod kuće kako bi međusobno komunicirali. Bolje je nastavu držati licem u lice nego online. Od početka invazije više od 3000 obrazovnih ustanova u Ukrajini, 10% od ukupnog broja oštećeno ili uništeno, registrovalo je Ministarstvo obrazovanja. Ukrajinske škole uglavnom su imale online nastavu još za vrijeme pandemije, te su reaktivirale takav način rada nakon ruske invazije u februaru. No zbog ratnih razaranja i nestanaka struje, milioni ukrajinskih učenika ne mogu pratiti nastavu, a hiljade onih na okupiranim područjima suočavaju se s pritiskom da pređu u ruski obrazovni sistem. Predajem matematiku u 3., 4. i 5. razredu. U starijim razredima bi bilo teško. Prvo bih morao sam učiti prije nego što bih mogao učiti djecu. Diplomirao sam prije mnogo godina. Predavao sam ukrajinski jezik, ukrajinsku književnost, ruski jezik i svjetsku književnost, ali to ne predajem više. Osim zvuka školskog zvona, djeca iz Ukrajine navikla su se i na zvuk sirena za vazdušnu opasnost, nakon kojih je neophodno da odmah odu u najbliže sklonište. Bojimo se rata, ali najviše vojnika s druge strane. Dobro nam je s ukrajinskim vojnicima, ne bojimo ih se. Kada su ovdje bili ruski vojnici, izbjegavali smo ih. Rat u Ukrajini još traje, a vjerujemo da će ova djeca uskoro dočekati da ponovo sjednu u svoje prave školske klupe i uče od svojih nastavnika, te da će se školskim hodnicima i dvorištima umjesto detonacija čuti samo dječji smijeh.